Alkohol i dalje, nažalost, kumuje prometnim nesrećama, što je potvrdio i zabilježeni slučaj mobilnog tima policijske uprave Brodsko-Posavske, koji je kontrolu proveo na 24-godišnjoj državljanki Republike Srbije. Izvršenim alkotestiranjem je utvrđeno da ista upravlja vozilom pod utjecajem alkohola od 1,91 promil. Temeljem prekršajnog zakona ona je privedena u prostorije policije gdje je zadržana do prestanka djelovanja opojnog sredstva. Također policijski službenici su protiv nje podnijeli prekršajni nalog zbog počinjenog prekršaja iz zakona o sigurnosti prometa na cestama. Nije to jedini slučaj u kojemu je alkohol zajednički motiv. U prometnoj nesreći na autocesti kod Sibinja je motociklist teže ozlijeđen. Izvršenim očevidom je utvrđeno kako je 45-godišnjak upravljao s motociklom pod utjecajem alkohola od 0,66 promila. Do prometne nesreće je došlo tako što vozač motocikla nije brzinu kretanja svoga vozila prilagodio osobinama i stanju na cesti. Naime, na ovom dijelu ceste su radovi u tijeku, te je udario u prometni znak i pao na kolnik. On je zadržan na daljem liječenju u općoj bolnici dr. Josip Benčević, a protiv istog će iz policije podići odgovarajuće prijave. Da alkohol nije problem samo u prometu, potvrđuje slučaj pijančevanja u Podvinju. Izvršenim alkotestiranjem utvrđeno je da osobe su bile pod utjecajem alkohola, i to 36-godišnjak pod utjecajem alkohola od 2,09 promila, zatim 61-godišnjak 2,08 promila, te 46-godišnjak 2,68 promila. Također policajci su utvrdili da su 61-godišnjak i 46-godišnjak počinili i prekršaj iz zakona o osobnoj iskaznici. Uz alkoholizirane pojedince, policijski su službenici prošloga tjedna evidentirali i 5 slučajeva krijumčarenja, uz koje su nerijetki slučajevi krivotvorenja dokumenata, poput onog subotnjeg na graničnom prijelazu Slavonski Šamac. Daljnjim provjerama i kriminalističkim istraživanjem je potvrđeno da se radi o krivotvorini, te su policijski službenici protiv 40-godišnjaka podnijeli kaznenu prijavu u Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskome Brodu zbog kaznenog djela krivotvorenje isprave. Također policijski službenici su 40-godišnjaku temeljem zakona o strancima odbili ulazak u Republiku Hrvatsku. Iz policije i dalje nastavljaju s pojačanim nadzorima u prometu, a sve sudionike pozivaju na poštivanje prometnih propisa.